Mene su doveli, sjedio je čovjek na panju ispred čovjeka, tog čovjeka, i on je pogledao mene i kao pitao mene što ja njega mrzim. I ja sam mu rekao da ja njega ne mrzim, da ne znam ni tko je on, kako mogu mrziti nekoga ako ne znam tko je. Tog momenta me udario njegov pratioć sekundekom i tad su me počeo tući. Nisam pao u nesvijest. Sam bio toliko pretučen da sam nakon nekoliko dana pao u komu gdje sam proveo 17 dana. Kad sam se probudio, prvi mi je doktor jebao mater zašto nisam umro.